Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Na Pravnom fakultetu u Osijeku održana je međunarodna znanstvena konferencija Languages and Law kao završni događaj projekta Leolex. Cilj provedenog projekta bio je unaprijediti izučavanje prava Europske unije i produbiti poznavanje pravne terminologije Europske unije na radnim jezicima EU, engleskom, njemačkom i francuskom. U 3 godine provedbe projekta u različitim aktivnostima sudjelovalo je više od 400 polaznika, studenata prava, diplomiranih pravnika, pravnih stručnjaka, diplomiranih anglista i germanista, studenata prevoditeljskih studija Filozofskog fakulteta u Osijeku i samostalnih prevoditelja i akademika iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Sjeverne Makedonije. Završna konferencija projekta Leolex okupila je 60 sudionika iz Hrvatske, Luksemburga, Belgije, Poljske, Mađarske, Turske i Kosova. Nevjerojatna i apsurdna situacija u hrvatskom pravnom sustavu, da su prava okrivljenika u kaznenom postupku bila regulirana, a žrtava ne, uočena je 2008. Ispravljena je 2017. godine usvajanjem direktive o minimalnim pravima žrtava kaznenih djela, koja je implementirana ponajviše kroz osnivanje odjela za podršku žrtvama i svjedocima Županijskog suda u Osijeku. Uz žrtve, tijekom kaznenog postupka posebnu se brigu vodi i o takozvanim ranjivim svjedocima, u koje se ubrajaju ugroženi svjedoci, ali i oni na koje postupak može ostaviti posljedice ili traume. Najbolji primjer za to su djeca ili pak osobe s teškoćama u razvoju. Mjere zaštite uključuju poseban način ispitivanja ili isključivanje javnosti iz rasprave. O svemu ovome u praksi studenti Pravnog fakulteta, odnosno katedre kazneno-pravnih znanosti, mogli su čuti iz prve ruke kroz predavanje Ive Barić-Milojković, više stručne suradnice Županijskog suda u Osijeku. Osječka kineziologija obilježava 3. dane fakulteta uz bogat program u kojem se našla i radionica hrvatskog znakovnog jezika, namijenjena studentima, mahom budućim sportskim trenerima i profesorima tjelesne i zdravstvene kulture. Osnovni cilj bio je približiti im sport gluhih, jer i sami će jednoga dana možda trenirati gluhe sportaše. A upravo znakovni jezik ruši barijere i danas ga u sportu koriste i čujuće osobe. Studentima se obratio i bivši rukometaš Milivoj Uzurov, koji je s reprezentacijom bivše države osvojio medalju na olimpijskim igrama gluhih u Kelnu 1981. U sklopu 3. dana Kineziološkog fakulteta postavljene su i 2 izložbe, jedna posvećena Franji Bučaru te izložba Tišina na Sedmercu, kojom je predstavljena povijest hrvatske rukometne reprezentacije gluhih. HEP Toplinarstvo u ponedjeljak 15. svibnja započinje s podešavanjem regulacije u toplinskim podstanicama na ljetni režim rada, čime će završiti ogrjevnu sezonu za oko 130 tisuća krajnjih kupaca u Zagrebu, Osijeku, Sisku, Velikoj Gorici, Samoboru i Zaprešiću. Podešavanje automatske regulacije u svim toplinskim podstanicama provodit će se približno 3 dana, nakon čega će grijanje biti isključeno u svim zgradama spojenim na toplinske sustave. Do početka rujna krajnji kupci mogu provoditi radove na unutarnjim instalacijama grijanja i svojim stambenim i poslovnim prostorima, a spremnost za ogrjevnu sezonu 2023/24 nastupa 15. rujna. Nakon 7 bodova u posljednja 3 prvenstvena kola osvojena pod vodstvom novog trenera Stjepana Tomasa, nogometašima Osijeka u 34. kolu HNL-a predstoji uvijek zahtjevno gostovanje na Splitskom Poljudu. Trener Tomas očito je razbudio i motivirao bijelo-plave, koji su u pobjedama nad Istrom i Varaždinom te u remiju s Dinamom primili samo 1 pogodak, pa će bijelo-plavi blok biti i recept za odmjeravanje na Poljudu sa Splitskim bijelima, koji su osigurali 2. mjesto i uglavnom su fokusirani na skorašnje finale Kupa Hrvatske. Trener Osječana na put vodi 22 igrača, među kojima su potpuno oporavljeni Gržani Nejašmić te Ukrajinac Čeberko, koji je odradio suspenziju zbog 3 žuta kartona. Susret nogometaša Hajduka i Osijeka na rasporedu u subotu s početkom u 17 sati, a bijelo-plavi nakon susreta ostaju u Dalmaciji jer u 35. kolu 19. svibnja gostuju u Šibeniku. Razdoblje promjenljivog i nestabilnog vremena nastavit će se i početkom vikenda. Mjestimice će biti kiše te pljuskova s grmljavinom. Oborine će biti češće u 2. dijelu dana, kada lokalno može pasti i obilnija kiša. U kontinentalnom dijelu zemlje vjetar će biti slab do umjeren, istočni i jugoistočni. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 6 do 11, a najviše dnevne između 15 i 20 Celzijevih.
Pratili ste vijesti Osječke televizije. Ostanite uz produženi vikend kolegice Karmele Bebek. Vidimo se ponovno u Dnevniku od 18 sati.